Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Što ćete više moliti, to će vas đavo više nastojati iskušavati. I najgora kušnja, to sam već ovdje čini mi se govorio, je ta kad čovjek misli pa nema smisla moliti jer evo rastrešen sam. Ne odustajati. Dakle, ako je molitva, svaka molitva, definicija molitve je da je to razgovor s Bogom. Razgovor s Bogom koji nije imaginarna osoba, razgovor s prijateljem. Probajte si posvijestiti da vam dođe najbolja prijateljica, susjeda s kojom redovito i popijete kavu. I vi kažete i hvalite se, bile smo jučer na kavi, super, lijepo se osjećamo, ali vas je bolila glava, imali ste, ne znam, 500 stvari za obaviti, vaše su misli bile odsutne, kavu ste skuhali onako, ne možete reći da je ta kava koja nije bila savršeno odslušana, taj razgovor, ne možete reći da je ona propala. Tako da za molitvu, kad kada nas neke stvari stišću i pokušavamo, svima nam se to događa, čovjek se mora pokušati fokusirati koliko je moguće i onda na kraju kažeš: Isuse, možda najbolje vidiš takav sam ti danas, uzmi me takvog nesposobnog, smotanog, pospanog, umornog, i on kao prijatelj sigurno da će nas razumjeti. Nikako ne odustajati, vi molite, probajte razmišljati i ne treba razmišljati ono zdravo Mariju, slava Otcu, to vam još profesor Ivačić govorio. O tajstva su to, znači fokusirati se, aha, vidiš. Meni, kada idem na šetnju, onda, pogotovo kad mi bude radosna od tajstva, koga si djevice iduće Elizabeti u pohode nosila. Pa, ljubo, gledaj ti sad tih par kilometara propješačiš, a ona je 165 kilometara išla trudna tamo. I onda mi je neki dan palo na pamet, ona je 3 mjeseca bila s Marijom, znači već je bila trudna, trebalo se i vratiti. Ja uvijek razmišljam kako je ona otišla tamo, trebalo se istim putem vratiti, a nije bilo tramvaja, autobusa, vlaka, aviona, helikoptera, nego je ona to pješice učinila.